Dobar dan, ja sam Danijela Šarić-Lukačić i pozivam vas da se pridružite 11. generaciji polaznika Controlling Akademije u organizaciji poslovne učinkovitosti. Ovo vrijeme treba iskoristiti za stjecanje novih znanja i vještina koje ćete moći odmah primijeniti u svom radu te svakako unaprijediti postojeće procese i rezultate. Controlling Akademiju možete pohađati u našim učionicama ili online putem. Radit ćemo kroz setove predavanja, puno praktičnih vježbi, individualno i grupno, te diskutirati na brojnim primjerima iz prakse. Program je međunarodno certificiran od strane IGC-a, osmišljen je u skladu s aktualnim trendovima na području kontrolinga, a nakon njegovog završetka stječete certifikat. Program je podijeljen u 5 temeljnih modula koji obuhvaćaju teme vezane uz organizaciju i unapređenje kontrolinga, financijsko i upravljačko računovodstvo kao temelj financijskog kontrolinga, menadžersko izvještavanje, primjena Excela i poslovne inteligencije, planiranje i upravljanje učincima te kontroling poslovnih funkcija. Controlling Akademija omogućit će vam upoznavanje sa standardima i procesima kontrolinga, primjenu metoda i alata za unapređenje poslovanja, povećanje komparativnih prednosti vašeg poduzeća i unapređenje vaših osobnih kompetencija. Pridružite se uspješnim poduzećima iz privatnog i javnog sektora koja su svoje poslovanje poboljšala već u kratkom roku uvođenjem kontrolinga. Detaljnije o predavačima i sadržaju svake pojedinačne radionice saznajte na stranicama poslovne učinkovitosti. Zaprimanje prijava je u tijeku jer program Akademije uskoro počinje. Vidimo se i lijep pozdrav!